Općina Ravna Gora oživljava tijekom ljeta, pretvarajući se u vrtlog kulturnih, sportskih i zabavnih događaja. Bilo da ste ljubitelj umjetnosti, glazbe, sporta ili samo želite uživati u nezaboravnim trenucima sa svojom obitelji i prijateljima, ova općina nudi nevjerojatnu raznolikost događanja tijekom ljetnih mjeseci. Lijepi pozdrav, poštovani gledatelji. Ja sam Iva Pavletić-Crnić, a ovo je televizija Ravna Gora. Na proplanku ove predivne općine doznajemo bogati program ljetnih događanja. Gospođo Sveticki, Ravnu Goru ovog ljeta očekuje bogat program. Što je sve u planu? Pa eto, rado bi spomenula da smo započeli ljeto sa Danom Frankopana u Staroj Sušici. To nam je prošlo sasvim lijepo, uspješno za prvi puta. Također imamo jednu krasnu adrenalinsku utrku Mountain Madness u Ravnoj Gori, 9. po redu. A evo slijedi nam Dan Borovnica u Ravnoj Gori. To je jedno cjelodnevno događanje gdje svako može po svom guštu nešto naći. Organiziramo šetnju na Javorovu kosu. Nije to berba borovnica, ali to je stanište borovnica, pa ljudi mogu onako rukom ubrati, malo umazati usta sa finim slasnim bobicama. Kasnije se vrate na glavni trg gdje imamo cjelodnevno sajam domaćih proizvoda, prodaja i borovnica i proizvoda od borovnica, ali naravno i svih drugih proizvoda. Veselimo se štrudlama. Naravno, tu je ponuda štrudle, naravno uz domaću glazbu. Ove godine je novost, imamo i likerijadu, ocjenjivanje znači likera i domaćih rakija, prvi puta u Ravnoj Gori. Naravno, tu je i pregršt drugih glazbenih zbivanja, imamo tradicionalni koncert puhačkih orkestara u predvečerje, imamo na večerni koncert gdje uvijek nekakva estradna zvijezda, bude i zabava i tako. Ove godine je s nama Maja Šuput. Nakon toga, kraj 7. mjeseca donosi nam Dan ljekovitog bilja. Dan ljekovitog bilja ove godine prvi puta u Kupjaku, u Gorskom parku Kupjak, gdje ćemo ponovno uživati u prirodi, naučiti nešto korisno, znači može se i brati ljekovito bilje, naučiti za što se koristi, kako u ovoj domaćoj apoteci, tako i nešto što se može i pojesti. Slijedi hodočašće. U organizaciji Planinarskog društva Višnjevica sredinom kolovoza biti će druženje na Javorovoj kosi i hodočašće na Božji Studenac. Tu je ta ljekovita naše vrutak vrelo gdje se nadamo da će opet ljudi iskoristiti dan da se druže. Ne smijemo zaboraviti još jednu adrenalinsku utrku. Početkom rujna, točnije 2. rujna, u organizaciji naših udruge mladih, bit će taj Forest Run. To je isto atraktivna trčanje po debelom hladu. Oni uvijek naprave stazu tako da ljudi mogu bez straha, a i da nije po vrućini. Ne? A u mjesecu rujnu sezona je gljiva. Da, imamo dani gljiva, a uvijek se tu isprepliče i naš festival komorne glazbe. Ove godine 20. po redu, gdje se okupljaju eminentni glazbenici komorne glazbe, a puno i naših domaće djece, tako da imamo i koncert mladih naših nadarenih glazbenika i 2 dana muziciranja. Ove godine je kvartet Sebastian s nama iz Zagreba i naša Nada Majnarić. Završnica naša ljeta i početak jeseni, festival gljiva, vune i plodova jeseni, gdje naravno tu i šetnja i biciklijada i prvenstveno je to gastro doživljaj. Ljudi mogu se i natjecati u spravljanju, znači natjecateljski kotlić gljivarski. Uz ovakav bogat program ostaje vam samo pripremiti se za uzbudljivu avanturu kroz događanja, ljude i ljepotu općine Ravna Gora tijekom ljeta. Hvala vam na gledanju nove televizije Ravna Gora. Ovu i sve ostale epizode možete pratiti na televizija HR. Lijepi pozdrav!